U srcu Zagreba, našega glavnog grada, nalazi se svetište Majke Božje od kamenitih vrata, zaštitnice grada Zagreba. Kamenita vrata bila su jedna od 6 ulaznih vrata u Zagreb u 13. stoljeću kada je proglašen slobodnim kraljevskim gradom. Iznad tih vrata nalazila se slika Majke Božje. Časti se kao čudotvorna nakon požara 1731. godine u kojem je ostala neoštećena. Danas se na tom mjestu nalazi oltar sa slikom Majke Božje, pred kojim svakodnevno zastaju vjernici. Na svom putu na posao, školu ili fakultet zaustavljaju se kako bi se molitvom i paljenjem svijeće utekli moćnom zagovoru Blažene Djevice Marije. Majko Božja, kamenitih vrata, moli za nas. Majka Božja od kamenitih vrata svečano se slavi 31. svibnja, koji je ujedno i dan grada Zagreba. Nacionalno svetište Majke Božje Bistričke smjestilo se u srcu Hrvatskog Zagorja, u Mariji Bistrici, 50-ak kilometara sjeverozapadno od Zagreba. U Bistričkom svetištu nalazi se zavjetni kip Majke Božje Bistričke, koji prikazuje Majku Božju crne boje s djetetom Isusom u naručju. Kip datira iz 15. stoljeća, a nekoliko puta je sakriven i ponovno otkriven, a konačno je 1935. godine okrunjen zlatnom krunom te se danas nalazi u bazilici Majke Božje Bistričke. U blizini svetišta nalazi se i samostan bosonog sestara karmeličanki, koje su u Hrvatsku došle na poziv nadbiskupa Stepinca, koji je 3. listopada 1998. godine upravo u ovom svetištu proglašen blaženim. Našom apostolskom vlašću dopuštamo da se sluga Božji Alojzije Stepinac od sada naziva blaženim. U nacionalno svetište Majke Božje Bistričke tijekom cijele godine slijevaju se rijeke hodočasnika iz raznih dijelova naše domovine, ali i inozemstva, kako bi svoje potrebe izručili našoj nebeskoj majci. U rujnu Majci Božjoj Bistričkoj hodočaste vjernici grada Zagreba. Istog vikenda održava se i hodočašće mladih Zagrebačke nadbiskupije, na kojem se iz godine u godinu okuplja velik broj mladih vjernika. Mladi uz druženje, pjesmu, ples i igru preporučuju Majci Božjoj svoje potrebe na početku školske i akademske godine. U zagrebačkom naselju Remete podno Medvednice nalazi se svetište Majke Božje Remetske, zagovornice Hrvatske. Remetsko svetište svojevrsna je duhovna oaza u kojoj nema velikih hodočasničkih gužvi, ali je dostupno za molitvu u mirnom okruženju. U svetištu se nalazi kip Majke Božje Remetske, pred kojim vjernici iznose svoje molitve. U Remetsko svetište rado su dolazili i nadbiskup Bauer te kardinali Stepinac i Kuharić. Vjernici grada Zagreba često su hodočastili sa svojim pastirima u teškim trenucima hrvatske povijesti. Stoga se Majka Božja Remetska štuje kao zagovornica Hrvatske. Danas tamo djeluju redovnici karmeličani koji su vjernicima svakodnevno na raspolaganju za molitvu, razgovor ili ispovijed.